Izračunamo postotak i osnovnu vrijednost. Drugi dio gradiva, postotak. Koliko je posto? Ako imam 16 nečega od 100, pišem ovako. 16 od 100, kao na primjer broj bodova u ispitu. To zapisujem kao razlomak. 16 kroz 100. Ako je razlomak kroz 100, zovemo ga postotak. Dakle, ovo je 16, razlomačka crta i 2 nulice od stotke. To je 16%. Probajmo sljedeći. 12 od 50. To zapisujem kao razlomak. 12 u brojnik, 50 u nazivnik. Da bi postao postotak, mora biti kroz 100. Ovo ću, dakle, moram proširiti sa 2. To će biti 24 kroz 100. I evo mi postotak. 24, razlomačka crta, 2 nule, simbol postotka, 24%. 46 od 200 zapisujem kao razlomak. 46 kroz 200. Zatim gledam kako ću dobiti da postane kroz 100. Dakle, moram nazivnik podijeliti sa 2. Tu će mi postati 100. Također i brojnik onda dijelim sa 2. 46 podijeljeno sa 2 je 23. Evo mi postotak. 23%. Ponovo jedan lagani. 99 od 100. To je 99%. 19 od 20. 19 kroz 20. Gledam kako će postati po 100. 20 moram pomnožiti sa 5. Brojnik također sa 5. 19 puta 5 je 95. Dakle, ovo je 95%. 6 od 24. 6 kroz 24. Ovdje mi je malo teže doći do stotke. Pa ću prvo ovako, skratim. 6 i 24 mogu skratiti sa 3. Ovdje će mi ostati 2, ovdje 8. Zatim ponovo mogu skratiti sa 2, tu će mi ostati 1/4. Sada ću ovu četvrtinu, na primjer, pomnožim sa 5. Dobijem 5 kroz 20 i ponovo sa 5 i dobit ću 25 kroz 100. Evo mi postotka. Zadatak riječima. Na nekom ispitu od ukupno 20 bodova učenik je osvojio 15 bodova. Dakle, ovo vidite svaki put na ispitu. 15 od 20. Kako izračunam postotak? Zapišem ga kao razlomak. Zatim proširujem ili skraćujem. Dakle, igram se s tim razlomkom dok ne dođem do nazivnika 100. Dovoljno je pomnožiti sa 5 i dobit ćemo prošireni razlomak do 100. 15 puta 5 je 75. Dakle, 75 stotinki, to je 75%. Postotak riješenosti ispita je 75%. Zadatak. Od 720 učenika neke škole, njih 27 pohađa glazbenu školu. Pišem ovako, 27 od 720. Ovo je razlomak. 27, 720. Ovdje ću prvo skraćivati. Na primjer, 2 i 7 su 9, 7 i 2 su 9. Dakle, mogu skratiti oba sa 9. Podijelim sa 9 i ovdje podijelim sa 9. 27 podijeljeno sa 9 je 3. 72 podijeljeno sa 9 je 8. Odnosno 80, jer imam još jednu nulu. Ovdje je malo problem jer ne mogu proširiti do 100. U tom slučaju ova dva broja
pošto je to razlomak i razlomačka crta znak dijeljenja, ova dva broja mogu podijeliti. 3 dijelim sa 80. Prisjetimo se. Dijelimo ovako. 80 u 3 ne ide. To je 0. 0 puta 80 je 0 i do 3 mi ostane 3. Spuštam jednu nulu koja se nalazi iza decimalne točke. Ovdje stavljam u tom slučaju decimalnu točku. 80 u 30 ponovo ne ide. Ponovo 0. Ponovo spuštam jednu nulu i dijelim. 80 u 300 ide 3 puta. 3 put 8, 24. Ovo je 240 i sad kad oduzmem ostane mi 60. Spuštam jednu nulu. 80 u 600 ide 7 puta. 7 puta 8, 56. To je 560. Oduzmem, ostane mi 40. Spuštam nulu. 400 podijeljeno sa 80 je kao 40 podijeljeno sa 8. To je 5. 5 put 8, 40, odnosno 400 u ovom slučaju. Dalje više nema. Kakav je ovo postotak? Postotak je decimalni broj na dvije decimale. Dakle, ovo je desetinka i ovo je stotinka. Ovo mi je postotak. Dakle, 3,75%. 27 od 720, to je dakle 3,75%. I još jedan zadatak. Na ispitu znanja iz matematike u 7. razredu uspjeh je bio sljedeći. Odličnih je 4, vrlo dobrih 10, dobrih 15, dovoljnih 6 i nedovoljnih 5. Zapisat ću. Odličnih 4, vrlo dobrih 10, trojke su 15, dvojke su 6 i jedinice nedovoljni je 5. Ukupno je 40 učenika, odnosno 40 ocjena. Izračunajmo postotak. Na primjer, od 40 ukupno ocjena 4 su odlične. Pišem kao razlomak 4 od 40. Ovo kad se skrati sa 4, bit će 1 od 10. Zatim proširim sa 10 i dobit ću da je to 10 od 100. Ovo je dakle 10%. 10% je odličnih. Vrlo dobri. 10 od 40. Ovo je još lakše. 10 od 40. Ako skratim nule, dobit ću 1/4 učenika. Je dobilo četvorku. Proširit ću sa 25 i dobit ću da je to 25 kroz 100. Odnosno 25%. 25% su vrlo dobri. Oni koji su dobili trojke, njih je 15 od 40. 15 od 40. Ponovo mogu skratiti. Evo sa 5. To je 3, a ovdje je 8. Sad nam je malo problem. Dakle, 8 se ne može proširiti do 100, ali može se proširiti do 1000. Na primjer, 8 puta 125 i trojka puta 125. Ovdje ću imati 375 kroz 1000. Ovo mogu zapisati ili kao promile, ako imam kroz 1000, ili jednostavno kao decimalni broj. To je 0,375 i iz toga gledam postotak. Dakle, dvije decimale, to mi daje postotak 37,5%. Dovoljnih je 6. 6 od 40. Ako skratim sa 2, dobit ću da je to 3 od 20. Proširim sa 5 i dobit ću da je to 15 kroz 100. Dakle, ovih ima 15%. I zadnji, 5. 5 jedinica, dakle 5 od 40. Ako ovo skratim sa 5, dobit ću 1/8. Dakle, kad su bile osmine,
mogao sam proširiti do 1000. To će mi biti sa 125, dakle ovo će biti 125 kroz 1000. Odnosno, mogu zapisati kao decimalni broj. 125 tisućinki. Uzmem si stotinke i ispadne mi 12,5%.